ja kao majka i sad se nadam. Tako. U nadi živim. Pa gdje će bolan tako biti? Pa gdje to ima da neko živo biće tako sve uništi? Da tako sve to pobije, da sve unakazi? Pa samo zamisli mog najmlađeg sina, one rukice, ono, da mogu one rukice uginuti, da ih više nema, da ih ne gledaš kako beru jagode, da pišu knjigu svoju, da idu u školu, da idu na ekskurziju, da idu. Kako koje jutro osvane, kriješ oči. Kriješ oči da ih ne vidiš kako idu u školu. Kako idu djeca u školu, kako muževi idu na posao. Kako se vode za ruke. Kriješ oči. Da ne vidiš.